gostima koji su i fizioterapeuti i kineziterapeuti sad više puta smo se dotaknuli teme e, rehabilitacije. Znači, više puta smo se dotaknuli fizikalne terapije i da li ona zapravo ima smisla. Mislim koliko je ona kvalitetno napravljena, koliko ona je kvalitetna za nekoga recimo sportaša. Da li jedan profesionalni sportaš ima ikakve koristi ići na onu fizikalnu e, terapiju koju nudi recimo bilo koji zdravstveni sustav nije bitno u europi sad je to malo misliš u nekakvom javnom, javnom zdravstvenom sustavu da. Pa naravno da ne obzirom da je i u europi ono što sam ja imao sam ajmo reći sreću ili nesreću da sam upoznao dosta zdravstvenih sustava i kao ja, liječnik i kao pacijent i mogu reda <laughs> im, da i mogu reda na, nažalost mislim da je Fizikalna terapija na način koja se provodi u nekakvim javnim ustanovama nije dovoljno dobra za, čak mislim, rekao bih čak da nije dovoljno dobra za obične smrtnike, a kamoli za profesionalne sportaše. Primarno zato što je bazirana na prastarim zastarjelim da ne kažem pogrešnim načelima, s druge strane, Totalno je generalizirana, dakle vi provodite jednaku rehabilitaciju u domu zdravlja ako vam dođe bakica od 90 godina ili recimo mladi sportaš od 17 godina koji je uh, u naponu snage, ne znam, reprezentivac, perspektivni sportaš. Uh, to je s jedne strane tako zato što velim, u, u javnom sustavu uh, se ne teži nekakvom onom. Opet, javni sustav mora biti dostupan svima i samim time usluga koja je u tom slučaju fizioterapija je koncipirana tako da je dostupna svima, obzirom da je nekakvo uže specijaliziranje, uvijek je sve pitanje koliko imate kadra, znači koliko imate ljudi koliko i koliko ti ljudi imaju obrazovanja, a na kraju svega stoji jel, taj financijski aspekt u smislu da to sve treba platiti, treba dati ljudima plaće, treba ih educirati, niti jedan zdravstveni sustav na svijetu nije e, savršen, ni taj famozni američki, niti naš, niti ja prvi kažem ni njemački. E, tako da velim, po meni i dalje mislim da ako, ako nekakav vrhunski sportaš želi rehabilitaciju nakon nekakve ozbiljne ozjede da se ipak treba zaputiti ka stručnjacima koji su u velikoj većini slučajeva u privatnom sektoru ili rade u nekakvim vrhunskim specijaliziranim ustanovama koje su opet ponovno privatne tako da evo ja da sam sad da imam ovo znanje i da ako mogu nekom savjetovat sigurno ne bi nekom rekao odi u, u nekakav dom zdravlja ili odi u nekakvu bolnicu na rehabilitaciju jer to ne, ja ne tvrdim da to je možda nužno loše ali mislim da rezultati koji se u određenom periodu vremena postižu nisu zadovoljavajući za nekakvu vrhnu sportaša koji ima određen opet Naravno da je bolje i to nego ništa. Ali... Naravno da je tako je. Znači, to je opet je i to nešto. Da. Samo što je naravno tvoja želja da se, ne znam, nakon šest mjeseci vratiš, a ne nakon dvije godine, kao vrhunskog sportaša, i da naravno nakon tih šest mjeseci dođe do ponovne ozljede. Što opet ponovno komplicira. Kako je izgledala tvoja tvoj, tvoj uh, rehabilitacija koljena? Kako je izgledala moja rehabilitacija koljena? Što si poduzeo po tom pitanju? Sve što sam još nisi, je li, tako, imao nikakvog ta, stručnog znanja? Nisam imao, petenija. tad sam radio što mi se rekao. To je bilo dakle, sad mislim to je već gotovo 15 godina iza mene. Bila je elektrostimulacija, to se sjećam obzirom da mi je, nad, znači kvadriceps bio totalno detoniziran. To, sam, to su bile elektrostimulacije, ne znam koliko serija. Uh, nakon toga je mislim da je bila ona uh, infracrvena crvena lampa, zašto ne znam više. Bila su nekakve vježbice u, u, u njihovoj toj dvorani u sklopu uh, fizioterapije u domu zdravlja. Jesi išao negdje privatno? Imao da... sam mogućnost da je u našem klubu djeluje, tada je djelovan tada trener, inače moj dobar prijatelj Tomislav Bučanac, inače je jedan od suvlasnika Movens centra tu u Zagrebu, koji je vrhunski kineziolog i kineziterapeut i koji je radio sa vrhunskim hrvatskim sportašima, ne znam, sa tenisačima, sa Alenom Babićem je radio na dobivanju mase poznat ovaj Alen, Alen Savage Babić, Voksač, hmm. koji mi je onda privatno kod nas u klubu još vodio tu rehabilitaciju i ja bi recimo ustao, obzirom da je to bio, dok sam ja izašao iz bolnice, već je došlo na proljeće, bilo je lijepo vrijeme, svaki dan nakon škole, nakon fizikalne, na bicikl iz Vrapća na Jarun, tri kruga oko Jaruna i doma. I to je bio proces od nekakvih sedam mjeseci, Naravno, ono, nakon nekakvog premjena ove bazične pripreme, jačanja mišića je došla propriocepcija, obzirom da je tekvando visoko specifičan sport, nije ovaj, jel, višedimenzionalan tu su dosta kretnje. Imate aerobne i anaerobne komponente u smislu, dakle, recimo najslični sport po pitanju košarke. Kratke kretnje. Fleksibilnost je tu morala biti, naravno specifična izdržljivost, specifična uh, iz, u smislu evo, aerobne izdržljivosti. Uh, koordinacija se morala vratiti. Naravno tu je trebalo izraditi nekakvu snagu obzirom da ono tad sam bio u pubertetu, rasto i obzirom da je spor baziran u težinskim kategorijama, naravno da su tu sa time dolazile, padale kile, pa se na tome trebalo uh, raditi, obzirom da nije isto da li se borite u kategoriji do 87 kg ili do 54 naravno da je to praktički, to su totalno drugačiji tempo borbe i tako da je to sve trebalo izgraditi, ali evo, nekako sam kroz kroz taj rad, kroz to sve pokušao ovaj, izgraditi, tu se zapravo, reč reći, nekako taj nekakvu svoju filozofiju rada e, razvio u, u, smislu da ovaj, sam shvatio da zapravo koliko god su mi na početku prognozirali ono pozdravi se sa bilo kakvim ozbiljnim, neću reći sad profesionalnim sportom, ali vrsnim ili vrhunskim sportom, toliko sam ja iz nekog tog svog inata ili što vele dovi naši kole, prijatelji s juga Dišpeta e, zagrizao i nisam se dao ni obeshrabriti. Jednostavno sam on imao nekakav cilj, cilj pred sobom i bio sam svjesan da mi ne igraju karte nikako, ali ono, stisneš zube i guraš, druge, druge nema. Ili legneš doma na kauč i vrtiš programe, ali onda opet nećeš doći dalje.